Obavezne govorne vježbe počeci su priprema za ulazak u eter radio studenta. Nakon učenja osnovnih radijskih vještina i formata, neki od sudionika će se zadržati i dulje. Kao volonteri mogu raditi na nekoj od emisija. Ja sam trenutno na 2 emisije, Kulturizacija i Zeleni Zagreb, i tamo pripremam emisije, snimam priloge, intervjuiram goste i vodim emisiju. Neki su ovdje počeli raditi na prvoj godini studija i još uvijek ne žele napustiti radio. Sara Panjkota, urednica emisije Širenje područja borbe, koja se bavi aktivizmom i temama koje rijetko prolaze u komercijalnim medijima. Emisija je nastala u proljeće 2010. samo godinu dana nakon studentskih prosvjeda i blokada u Varšavskoj. Mislim da je zapravo svima koji su slušali Širenje područja borbe dosta jasno da mi konkretno temama prilazimo iz jedne lijeve antikapitalističke pozicije, na taj način oblikujemo teme i na taj način ih kroz tu vizuru i zapravo kritiziramo. Rad u redakciji znači učiti radeći. Svatko tko želi stvarati, istraživati nove priče, ovdje može pronaći svoje mjesto. Iako je njihov slogan radio koji nije za svakoga, nude širok raspon tema, sve od informative i vijesti pa do kulture, zabave i zdravlja. A sam slogan ostavljen je na interpretaciju. Pa mislim da se pušta muzika koja se ne pušta na drugim radijima. Jer ja znam, baš kad sam se prijavljivala za Radio Student, bilo je opis da napravimo playlistu nečega što ne bi nije drugdje mogli čuti. Tako da uvijek kad puštam muziku imam to na umu, da kao stvarno stavim stvari koje neće biti na otvorenom, na totalnom FM-u, ne znam. Taj slogan se zapravo najviše odnosio na samu muziku radija. Evo, mislim, nešto što je jako tipično za Radio Student je kad se probudite, ne znam, u 8 sati ujutro, upalite radio, dočeka vas neki metal, neki punk, pa onda kliznemo u neki jazz ili doslovno neki mirni instrumental. Dobar dan i dobrodošli u Sve u 16, središnju informativnu emisiju Radio Studenta u kojoj vam donosimo dnevne vijesti iz Hrvatske, svijeta, sporta i kulture. S vama su Edi i Leo. Za rad na Radio Studentu nije obavezno biti student novinarstva. Edi Bajramović, student ekonomije, u redakciji radi kao novinar i realizator. Iako mu novinarstvo nije struka, uspijeva stvarati sadržaj koji privlači pažnju u sklopu emisije Sve u 16. Prostorom kao ključnim resursom. Jednog hladnog, kišnog siječanskog jutra pripremao sam ispit u knjižnici i tijekom pauze sam otvorio Facebook. Radio Student je objavio da traže tehničare i prijavio sam se i samo jednog dana mi je došao na mail da sam primljen i ja sam iskreno imao namjeru da ću puštati mjuzu, međutim ono što mene zapravo najviše zanima općenito to je informativa. Mnogi poznati novinari, glazbenici, ali i poslovni ljudi prva iskustva stjecali su na Radio Studentu. Ovaj studentski radio, pokrenut na Fakultetu političkih znanosti, proslavio je ovih dana 29 godina. Uz nestandardnu glazbu na frekvenciji 100,5, Radio Student i dalje drži ritam i progovara o temama o kojima drugi ne govore. I time potvrđuje svoj slogan. Slušajte Radio Student.